pripada uzvišenom Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjega. Njemu se zahvaljujemo, od njega pomoć, oprost i uputu tražimo. Donosimo salavat i selam na njegova miljenika, posljednik Božeg poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe, na sve vjernike i vjernice koji čuvaju svoju vjeru dini islam i na naše uzorite šehide. Draga i cijenjena braćo, tema hutbe o kojoj ćemo danas, ako Bog da, govoriti glasi: nikad ne podcjenjuj ni jedno dobro djelo. Draga i cijenjena braćo, uzvišeni Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu poručuje u suri El-En'am, pa nam kaže: ko učini jedno dobro djelo, bit će desetorostruko nagrađen. Ako učini jedno loše djelo, bit će prema zasluzi kažnjen i neće mu nepravda biti učinjena. Sura El-En'am, 160. ajet. Draga braćo u din islamu, veliki broj muslimana koji od islama imaju samo muslimansko ime i dobru dušu, nažalost, žive u zabludi da će im njihova imena, čast i duše biti dovoljne za spas na onome svijetu. Postavlja se pitanje, draga braćo, šta se to traži od nas? Od nas se traži činjenje dobrih djela. I od njihovog broja zavisi hoćemo li biti sretni na onome, pa čak i na ovome svijetu. Oni koji budu imali više dobrih nego loših djela, ući će, ako Bog da, u svijet radosti, u džennet. Oni koji budu imali više loših djela nego dobrih djela, iskusit će Allahovu kaznu, iskusit će patnju džehennem. A postavlja se pitanje, šta je sa onima koji budu imali podjednak broj i dobrih i loših djela? Oni će Allahovu Đelešanuhu odluku čekati na bedevima. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je objavio jednu kuransku suru koja i nosi naziv El-A'raf, što znači bedevi. A sada pokušajmo, neka svako od nas trenutno zamisli da je na sudnjem danu. Stvorenja su izvedena na sud. Došlo je vrijeme presude. Dženetlije odoše u džennet. Gledamo ih kako odoše u džennet. Džehenemlije gledamo kako okovane odvode u vatru. A ti si na bedemima. Tvoja dobra i loša djela su jednaka i zato si tu dok Allah ne donese odluku. Stojiš i gledaš stanovnike dženneta kako uživaju i priželjkuješ i moliš uzvišenog Allaha Đelešanuhu da se snima. S druge strane vidiš stanovnike vatre, stanovnike džehennema koji su u strašnim mukama. Hrana su im plodovi iz drveta zeku. Strah te obuzima i moliš gospodara: gospodaru moj, nemoj me sastaviti sa njima. Postavljaš sam sebi pitanje: zašto sam ja tu? Šta to meni nedostaje? Nedostaje ti samo jedno dobro djelo. I onda se prisjećaš dana kada si prošao pored komšije, a nisi mu selam nazvao. Kamo sreće da jesi, kamo sreće da ga nisi izbjegavao. Prisjećaš se dana kada si pored muslimana prošao bez osmijeha na licu. Kamo sreće da si se nasmiješio, da si znao da je taj osmijeh sadaka. Prisjećaš se dana koji si proveo u besposlici. Kamo sreće da si tada Allaha spominjao i veličao. Prisjećaš se kako si ostao bez mnogo dobrih djela. Nije u pitanju samo jedno dobro djelo, nego hiljade dobrih djela koje si propustio, a da si ih uradio, danas ne bi stajao na bedemima. Zato, draga braćo i dragi brate, ne oklijevaj.
nemoj zanemarivati ni jedno dobro djelo. Možda ćeš se upravo zbog njega dugo kajati što ga nisi uradio. Sve što je naizgled sitnica za budućnost ljudi znači mnogo. U toj budućnosti ne bi trebalo da vidiš samo sebe, nego treba da misliš i na druge. Odnosno, treba se potruditi da učiniš što više dobrih djela kako bi obezbijedio ljepšu budućnost i sebi i drugima. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Selman el-Farisi poručuje: oni koji puno čine dobra djela na dunjaluku, bit će dobročiniteli i na ahiretu. A oni koji su činili loša djela na dunjaluku, bit će u lošijem stanju i na ahiretu. Upitali su Hamada ibn Zejda radijallahu anhu, jednog od prenosioca ovog hadisa, da im objasni navedeni hadis. Pa im je on odgovorio sljedeće: kada nastupi sudnji dan, Allah Đelešanovu će sakupiti one koji su činili dobra djela, pa će ih obilo nagraditi svojom nagradom i svojim blagodatima. Tako će im preostati mnogo dobrih djela koja su činili, a nisu im potrebna za ulazak u džennet. Tada će sresti svoju braću vjernike koji su na dunjaluku činili razne grijehe, pa će ih upitati o njihovom stanju, a oni će reći: grijesi su nam uništili dobra djela, pa ne znamo šta će s nama biti. Tada će im dobročinitelji reći: nas je naš gospodar obilo nagradio svojim blagodatima, pa nam je preostalo mnogo dobrih djela koja smo činili u ime Allaha Đelešanu. Dođite da vam ih poklonimo. Dobročinitelji će im dati i oni će na osnovu toga Allahovom milošću ući u džennet. Završit ćemo hadisom u kome se navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao za jednog bolesnog ashaba, a oni su mu rekli da je preselio, da je umro. Poslanik ih upita da li je taj ashab nešto rekao prije svoje smrti, da li je išto oporučio, a oni mu rekuše da je rekao nešto što njima nije potpuno jasno. Rekao je sljedeće riječi: kamo sreće da je više puta. Kamo sreće da je bio novi. Kamo sreće da je bila cijela. Tada im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vaš drug je jednog dana žureći na džumu sreo jednog slijepca koji nije imao vodiča, pa ga je uzeo za ruku i poveo u džamiju. Kada je osjetio da će umrijeti, vidio je nagradu za to dobro djelo, pa je rekao: kamo sreće da je više puta. Kamo sreće da je više puta sreo tog slijepca, pa da učini to dobro djelo. Zatim, jednog hladnog jutra je pošao na sabah namaz i sreo promrzlog čovjeka. Na sebi je imao dva ogrtača, jedan stari i jedan novi, pa je onim svojim starim ogrtačem ogrnuo promrzlog čovjeka. Kada je pred smrt vidio nagradu za to djelo, rekao je: kamo sreće da je bio novi. Jednog dana je ušao u kuću i upitao suprugu ima li šta za djelo, a ona mu ponudi jednu lepinu. Te u tom trenutku jedan gladni čovjek pokuca na vrata i zatraži nešto za djelo, a on mu dade pola lepine. Kada je pred smrt vidio nagradu za to djelo, rekao je: kamo sreće da je bila cijela. Draga braćo, ovo su samo neki od primjera kako možemo učiniti dobra djela i neki od primjera da shvatimo da kod Allaha Đelešanu ne postoji malo djelo, nego će za svako djelo biti čovjek nagrađen. Nemojte zanemarivati ni jedno od dobrih djela. I budite od onih koji mnogo čini dobra djela i koji će drugima moći pomoći na sudnjem danu. I budite dobročiniteli i na dunjaluku i na hiretu. A nemojte biti od onih koji bježe od dobrih djela i koji će na sudnjem danu tražiti i moliti pomoć od drugih.
nikad ne možete biti sigurni hoće li vam tada drugi htjeti pomoći. Molim dragog Allaha Đelešanuhu da nas uputi na pravi put, pa da budemo od onih koji puno čine dobra djela koja će koristiti i nama, a i drugima. Amin. Ja Rabban Alamin.